Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Mateju. U ono vrijeme reče Isus glavarima svećeničkim i starješinama naroda. Što ćete na ovo? Čovjek neki ima od dva sina. Priđe prvom i reče, sinko, hajde danas na posao u vinograd. On odgovori, neću. No poslije se predomisli i ode. Priđe i drugom, pa mu reče isto tako. A on odgovori, evo me gospodar. I ne ode. Koji od te dvojice izvrši volju oča? Kažu, onaj prvi. Na to će im Isus. Zaista kaže vam, carinici i bludnice pretekoše vas u kraljestvo Božije. Doista, Ivan dođe k vama putem pravednosti, a vi mu ne povjerovaste. A carinici mu i bludnice povjerovaše. Ipak, makar to vidjeste, ni kasnije se ne predomisliste da mu povjerujete. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Kriste. Draga braćo i sestre, primjećujemo li posljednjih nedjelja da se poticajne riječi Svetoga pisma poprilično poklapaju u istom smjeru? Primjećujemo li kako Bog kroz svoju riječ primjećuje situacije u kojima se međusobno razilazimo? Primjećuje trenutke koji su, nažalost, nalik mnogim, a istovremeno postaju kao rak koji razara međuljudski odnos. Pored niza naših vapaja da nam Gospodin pomogne, a sigurno da se nekad takvi vapaji povezuju uz loše poteze naših bližnjih, gdje molimo Božju pomoć da nekoga urazumi, da nekome prosvijetli pamet, da nekoga smiri. Bog i prije nego što zatražimo nešto za nas, a u biti protiv drugih, prvenstveno moli nas da budemo bolji ljudi. Kad gledamo ove usporedbe, posebice recimo današnji evanđelski odlomak gdje se Isus obraća svećeničkim glavarima i starješinama naroda, onima koji sebe smatraju pravovjernima, onima koji sebe smatraju podobnima drugima govoriti što treba raditi, Isus baš takvima upraća ovakve riječi, donoseći konkretne životne situacije koje se praktično događaju svakome. Riječ je o pozivu na posao. Poziv na posao može biti različit. Može biti zanimljiv posao, može biti dosadni posao, naporni posao. Nešto što bi motiviranošću prihvatili ili demotiviranošću odbacili. I on taj posao nudi svom bližnjem. Jedan kaže neću, ta riječ neću poprilično je neugodna, odbojna, ona se pamti. Tog neću se tako često sjećamo i kad pomislimo neke ljude, onda se možda baš sjetimo te riječi koja boli. Netko je odbio pomoć kad sam bio u potrebi, netko je odbio primijetiti moju poteškoću. Netko je odbio biti bližnji. No ovdje to neću nije usamljeno, nego i ta osoba s vremenom shvati da je pre
direktno odgovorila, da je predirektno odbacila mogućnost i tada se promišlja i vraća i čini to djelo. S druge strane imamo osobu kojoj se isti posao nudi i kaže, evo me gospodine, ići ću sigurno, pomoću ti, ali ostane samo na riječima. Djela ne prate privolu. I taj dio boli. I to primjećujemo. Možda nećemo odmah primijetiti kao ono neću, ali ćemo opet s vremenom shvatiti da nas netko vuče za nos. U dugoročnom smislu riječi ta situacija još više boli. Ko govori, evo me gospodine? Onaj koji smatra da sve što čini je u redu. Onaj koji u svakom trenutku smatra da svaka riječ, svaka gesta po njegovom ili njezinom mišljenju je ispravna. Tada s razlogom će odbiti određene stvari, ali će to umotati u neki prekrasni papir, međusobno poštovanje, razumijevanje, svega toga, ali ostaće samo na lijepim riječima. I onda Isus tako direktno kaže svojim sugovornicima, dobro znate primijetiti te ljudske odnose, ali u njima ne sudjelujete. I one koje odbacujete i one koje smatrate otpadnicima, ovdje su nazvani carinici i bludnice, pretekoše vas u kraljestvo Božije. Jer jako lijepo Isus na drugom mjestu kaže, neće u kraljestvo nebesko onaj koji govori gospodine, gospodine, nego onaj koji vrši volju oca mojega. Sad je, brate i sestro, jedno posebno pitanje, pitanje pred kojem je zbilja zanimljivo koliko mi u tom dijelu sudjelujemo, da postavimo pitanje, a što je stvarno volja Božja u mom životu? Ne da drugome govorimo što bi Isus radio, nego da jednostavno sami sebi postavimo pitanje, a što Bog od mene očekuje u određenom trenutku? Ajmo staviti na papir životne situacije. Što Bog od mene očekuje, što Bog od mene nikako ne očekuje. Bez opravdavanja, nego iskreno, sami sebi, bez da to govorimo drugom. Čak ne moramo to u određenom smislu riječi niti na ispovjedi spomenuti, ako smatramo da nam je neugodno. Iako to onda nije potpuna ispovijed. Stavimo na papir životne naše situacije i onda ih podvucimo. Je li ono što činimo, govorimo, mislimo, radimo po Božjoj volji? Što Bog od mene očekuje u životu? Je li Bog od mene očekuje da samo primam ili da i dajem? Da samo očekujem da mi se sve izvršava od Boga, od bližnjih, ili da sa svoje strane gradim odnos. Brata i sestro, jer primjećujemo da nas Bog iz nedjelje u nedjelju želi međusobno pomiriti. Želi međusobno skršiti bilo kakve bodlje, bilo kakve oštrice, bilo kakve ružne pomisli koje nas razdvajaju. Zašto to Bog želi, brate i sestro? Iz razloga što želi naš potencijal iskoristiti na korist sviju nas. Da svatko zbilja osjeća onu radost, da svatko od nas osjeća opuštenost i da u tom međusobnom odnosu života vrijednosti kao takve izviru. Vrijeme provedeno u svađi, vrijeme provedeno u ogovaranju, prigovaranju, podmetanju, vrijeme je oduzeto dobrim djelima. I upravo Isus, govoreći glavarima, svećeničkim i starješinama naroda, ne govori kako bi mi danas možda pomišljali nekim vlastodršcima. Govori svima nama. Svi smo mi u nekom trenutku, u nekom obliku, nekome gazda. E upravo nama govori, brate i sestre.
Dajte, pomirite se međusobno. Dajte, stvarajte ozračje u kojem će sve ono dobro biti obilno za svakoga. Stvarajmo međuljudske odnose po kojem bi se čovjek istinski mogao opustiti i radovati. Zamislimo životne naše navike, da kad izlazimo iz kuće, nekako smo u kući koliko toliko zaštićeni ili u sobi zaštićeni, već izlaskom iz te sobe moraš se postaviti prema mužu, ženi, djetetu, svekrvi, puncu, susjedu, prijatelju, neprijatelju. Umjesto da se pokažeš kakav jesi, moraš se oboružati raznim oklopima i oružjima. Oklopima da te ne povrijedi, oružjem da uzvratiš. Jesmo li svjesni koliki teret nosimo na sebi? I koliko tim teretom hromo i sporo hodamo? Nikako napraviti iskorak. Promatrati bilo koju situaciju kao izazov pomalo je postaje unaprijed otpisano, umjesto da stvaramo ozračje po kojem bi život bio Božji blagoslov. I zato, tko su ti carinici i bludnice, kao što se napisao u današnjem evanđelskom odlomku? To su ljudi, brate i sestro, koje mi smatramo odavno otpadnicima, a koji na svoj način tragaju za Bogom i uspijevaju. U jednom od kanona u kojem se spominjemo svih živih i mrtvih, spominje se jedan jako zanimljiv redak. Spomeni se, Gospodine, i onih kojih je vjera samo tebi znana. Vjerni katolik nije samo onaj koji se prezentira drugima na takav očekivan način. Vjernik katolik je prvenstveno onaj koji pronalazi, čuva i pruža dobro ne samo sebi, nego i svom bližnjemu na slavu Božiju. Lijepo nam je, brate i sestro, vidjeti na svetoj misiji. Svatko od nas dolazi svojim razlogom, ali i svojom ranom. A Bog nam želi dati poticaj i blagoslov i ohrabrenje da povratkom u svoje obitelji donesemo taj blagoslov. Donesemo taj mir. Ajmo iskreno stati i promisliti u čemu barem dva put dnevno napravim krivi pokret. Promijeni ga. Počni ga mijenjati. Počni mijenjati navike. Jer primjećujemo jako dobro da u određenim stvarima, ako ne mijenjamo navike, da nam to šteti. Ako netko tko ima problem, recimo, sa kondicijom, neće se više kretati, svi ćemo reći imat ćeš problem s kondicijom. Ako netko tko ima problem, eventualno, sa viškom ili manjkom kilaže, ako više ili manje jedeš, imat ćeš problem sa svojim životom, tijelom. Dobro znamo tu locirati problem i moguće rješenje. Neko će reći, pazi do kuda ćeš jesti, pazi što ćeš jesti. Upravo takve primjere možemo i primijeniti, pokušati primijeniti malenim koracima i u međuljudskom odnosu. Odnosu u kojem neću uvijek ili često istu osobu dočekati poprijekim pogledom, poprijekom kratkom odrišitom riječu. Neću uvijek istu osobu zamarati stvarima u kojem sam već upozoren da to ne čini. To su maleni koraci, brate i sestro, po kojima Bog želi među nas nastaniti mir. Jer toliko je nemira oko nas, ako se uvuče između nas, onda imamo kaos u kojem se samo mogu brojati žrtve. Onda je kasno. Vrijednosti, brate i sestro, na koje nas Bog poziva, nikako nisu poticaj na našu razdvojenost. Bog želi
da ispunimo svrhu našeg postojanja, da budemo i ostanemo njegov blagoslov.